Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu emisiju Art a la carte. Večeras u našoj emisiji razgovaramo kako se planiraju grade, dizajniraju pametni gradovi. Kao i u svakoj emisiji i za ovu smo pripremili odličan dokumentarni film arhitektonsku i kulturološku pustolovinu gradnje. A danas slavimo i 100 godina Francuskog instituta i zato smo izabrali film u kojem je glavni lik slavni francuski arhitekt Jean Nouel. A sada jedva čekam predstaviti vam mladog arhitekta sa zavidnom karijerom. Naš gost je Alen Žunić. Alene, dobrodošli u emisiju Arta La Carte. Hvala vam na pozivu. Istraživajući vaš rad, da ne kažem lik i dijelo, naišla sam na jedan od naslova koji, moram reći, zapeo mi je za oko. Kaže, Alen Žunić najmlađi postdiplomac na Harvardu i MIT-u. Jeste li u istinu bili najmlađi? Bio sam najmlađi teko, te godine koje je dolazio tamo. Nadam se da neću ostati takav, odnosno da će dolaziti mlađe generacije. Mlad sam bio zato što sam došao odmah, čak i prije završetka diplome, bio primljen što je bila zanimljiva situacija, ja mislim da je moguća samo u Americi, jer oni ne gledaju da ispune sve te kućice, dakle papire koje obavezno morate imati, nego gledaju da li im je neko zanimljiv po životopisu, po radovima koje je do tada ostvario projekte koje je crtao i pokazalo se da im je dovoljno zanimljivo. Tako da sam ja dva, tri mjeseca prije obrane diplome u Zagrebu bio tamo primljen. Bravo, čestitam. <laughs> Hvala. Om, mislim, možda je to najmanje važno, jeste li bili najmlađi ili niste, meni i vjerujem i publiku zanima koliko je na vas utjecalo zapravo taj ti prestižni studij na formiranje vas kao arhitekta pa meni je bilo važno iz više razloga. Sam recimo odlazak na MIT Harvard je bio ciljan da prvo iskusim ne toliko da skupim tehničke činjenice, znanje koje već ovdje je dovoljno bilo dobro. Naravno tamo se to može i unaprijediti, ali da zaista vidim što se sve nudi u svijetu. Na Harvard unutar mjesec ili dva možete doživjeti toliko to se izmijeni koliko bi mi ovdje trebalo nekoliko godina. Jednostavno zbog financijske moći fakulteta koji redovito dovodi najbolje arhitekte iz cijelog svijeta drže predavanja od teme tehnologije do urbanizma, pojedinačne arhitekture. I meni je puno toga bilo zanimljivo jer stvari koje sam samo prije čitao i gledao preko YouTube'a. Sada sam vidio uživo čak i polagao predmete kod ne znam, Rafaela Monea koji je dobitnik Pritzkerove nagrade. Prije sam njegovu arhitekturu vidio eventualno na dani orisa. Mm -hmm. e, tako da je to bio već neki prvi utjecaj, odnosno prva korisna stvar koja se tamo pokazala za mene dobra. Druga je teme koje sam otkrio su meni kasnije bile važne za razvoj moje arhitekture i mog načina projektiranja. E, sa odlaskom u Ameriku sam znao tako, veliki... Tako je, usavršavali ste se znači, i u Njorku i u Cirihu? E, i, da, i u New Yorku i u Cirihu. Ovo je bilo u Bostonu, mm -hmm. a taj odlazak prvi u Boston mi je puno pomogao jer sam, ne znam, otkrio Rema Kohasa, po meni najboljeg arhitekta danas, radio diplomu, odnosno magistarski rad na njegovom dijelu i vjerujem da i danas te stvari koje sam tamo naučio da su utjecale na mene. Kasnije uh, Cirih uh, mi je otvorio tu temu urbanizma kojim se i danas paralelno s arhitekturom bavim uh, i onda sam mogao sam tamo sa svojim mentorom zapravo razvijati modele kako se današnji gradovi mogu razvijati, kako mogu izgledati. A zadnji je bio odlazak u New York, sada prije dvije godine, iako vrijeme brzo leti, gdje sam imao i prilike držati svoja predavanja, opet upoznati ljude kojima sam se neizmjerno divio, poput arhitekta Bernarda Čumija, koji je čak prije mog prvog odlaska u Ameriku bio jedan od mojih idola. Mislim, sasvim sigurno ta međunarodna iskustva i studiju su, nekako, su vas formirali u, u, i odredili vam put u arhitekturi. Ali ja sam vas zatekla u Zagrebu kao docenta na Zagrebačkom arhitektonskom fakultetu. Uh, predajete studentima. Uh, jeste li za vrijeme studija i obrazovanja razmišljali o tome da ćete predavati? Dajme, kako su iskustva s mladim ljudima? Pa, tokom studija sam bio demonstrator na dosta predmeta, što nije toliko ista stvar, ali upoznajete sa, sa komunikacijom kako prenijet znanje ili barem pomoći studentima da razviju svoje projekte i tad sam shvatio da me to zanima. Sad, ono što fakultet nudi je i znanstveni razvoj, dakle potreban je doktorat, kasnije napredovanje u različita zvanja i tu sam otkrio da je meni osobno arhitektura zapravo spoj znanosti i umjetnosti, nudi veliki prostor eksperimentiranja, testiranja granica i onda zapravo dolazimo do teme da je ono što danas radim se temelji upravo na tom spoju znanosti i umjetnosti, jer sebe vidim jednako a, i znanstvenikom i umjetnikom pod navodnicima, jer arhitekti spadaju i tu granu. Spomenuli ste već neka imena, neke arhitekte koji ko, ko je baš onako baš utjecao na vas, naime, na, na vas, na vaše projekte, recimo da koristite njihova iskustva ili uh -huh. znanja koje su vam prenijeli, jer recimo baš za urbanističke projekte i arhitektonske projekte u posljednjih godina dobili ste niz nagrada možda je najvažnije istaći nagrada grada zagreba pa što je tako posebno u tim projektima ili Jeste li baš pod utjecajem nekog arhitekta? Da, pod velikim utjecajem u smislu načina razmišljanja, manje toliko forme ili kopiranja direktno izgleda. Definitivno pod utjecajem Rema Kohasa, arhitekta koji je predavao na Harvardu, kojeg smatram najvećim arhitektom još od Le Corbusier. Arhitekt koji je svoju, svoj put gradio tako da isto prvo pisao, tek kasnije, u kasn... dakle, krajem 20. početkom svojih 30. je zaista diplomirao u arhitekturu, a prve realizacije ima tek u četrdesetima. Uh, ono što je temelj njegovog rada na projektima je duboko istraživanje, jer je prvo bio novinar, uh, da uopće razumije projekte i mjesta gdje nešto radi, a kasnije onda su neki mladi arhitekti, danas, danas pak uh, najpoznati mladi arhitekt Bjarke Ingels koji je radio kod Kohasa, to doveli do nekih novih razina. Tako da mogu reći da taj pristup, stvaranju research dizajna, ono što je temelj svih mojih projekata, dakle istraživačko-projektanski e, proces e, nastanka projekta e, je izvor svega što i, i sam pokušavam raditi. To omogućava, a evo, to sam učio od drugih arhitekata neposredno, radeći čak i magisteri na temu Rema Kohase i njegovih projekata, e, naučio sam kako doći do rješenja koja ni sami recimo investitori ili gradovi, klijenti ovisno ko već traži projekte, nisu ni znali da im to treba. Dakle, na taj način mi testiramo, istražujemo gotovo kao malom laboratoriju, mm. radimo puno prototipova da bi otkrili što bi bilo pravo rješenje. I možda kad bi morao povući paralelu, to bi bilo kao da recimo ono što mi se čini da danas se dešava i u urbanizmu, u arhitekturi, često arhitektura postaje rezultat samo brze vizije arhitekata koji sebe vide kao umjetnici, što naravno može dojesti do puno drugih kasnijih problema, neki elementi nisu dovoljno promišljeni kada se radi research design, kada se uzima i ta znanstvena komponenta istraživanja, onda je to kao da ste znanstveni koji recimo traži, na primjer, lijek ili koji traži cijepivo, u ovom slučaju korone, na primjer. Mm. Ovo što se sada dešava u arhitekturi i urbanizmu bilo bi kao da je taj znanstvenik u ono svoju prvu ideju za cjepivo, odmah primijenio na sve bez testiranja ili propitivanja ili puno različitih još variacija poslije. Međutim, oni još puno testiraju i tek za nekoliko mjeseci ćete će moći do, doći do pravog rješenja. Isto tako i mi radimo sa arhitekturom, što malo je atipično, ali vjerujem da onda dolazimo do pravih rješenja i onih rješenja koje su univerzalna, koje su jedinstvena upravo za klijenta za kojeg radimo. Mislim, ono što ja zaključujem, skloni ste pomicati granice u arhitekturi? Tako je, to je cilj. I Dakle, nema kod nas dogmi, nema ništa što se ne može propitati, nema statusa quo. 20. stoljeće, i to je još i tradicija i kod nas i u velikom dijelu Europe se temeljila na modernizmu. Modernizam ima samo jednu istinu i svi su samo nju pratili. Tek krajem 20. stoljeća su se opcije počele otvarati. Međutim, i te opcije koje su se otvorili dalje imamo arhitekte koji su svjetski poznati, Prenka Gerija, pa čak i Zaha Hadid Tako. Arhitekt, njezin ured, koji jesu pomaknuli donekle granice arhitekture ili u velikoj mjeri, međutim svi njihovi daljnji projekti su često i kopija jedni drugih. Dakle, opet imamo pretpoznatljivi stil koji se ponavlja bez obzira na lokaciju. Sad meni osobno i timu ekipi s kojom radim je cilj naravno pomicati te granice, a opet ostati dovoljno realan za lokaciju na kojoj rad, radimo tako da bi nemamo stil nego više smjer koji bi mogli nazvati pragmatični idealizam, utopizam, dakle da imaju utopijskih elemenata karakteristika, da gledamo u budućnosti da imamo vizije, a da opet bude dovoljno pragmatičan tako da na spoju to dvoje negdje u sredini bi bilo idealno rješenje koje mi želimo postići. Smart city pametni gradovi, održivi gradovi. Od čega treba početi da bi grad bio održiv? Koliko vi kao arhitekti možete tome doprinijeti. Pa nulta točka bi bila vizija. Dakle, to je prvi korak gdje bi gradovi trebali znati u kojem smjeru uopće trebaju ići i što će se dalje događati. Spomenuo sam ranije doktore, možda je to isto dobar način kako je objasniti što bi arhitekti trebali raditi, a često se to ne dogodi na primjer, da se iskoristi cijepivo koje nije dovoljno testirano, da je ono prvo koje je naša vizija, ako se ono plasira dovoljno široko, nastaje još niz nus pojava i problema koje onda još naknadno moramo riješiti. To se isto dešava i u arhitekturi ili u urbanizmu. Ako ne postoji vizija, već točka sto fragmente, dijelove grada i pojedine zgrade, radimo bez da smo uspjeli postaviti generalno rješenje za cijeli grad, grad koji je isto organizam i koji mora imati svoje usmjerenje. Tako da, da bi se grad pametno planirao, mora, potrebna je pametna vizija, a onda uz nju slijedi i cijeli dalje niz koraka koji ga u različitim segmentima mogu napraviti smart. Pa koji su onda osnovni postulati za projektiranje pametnih gradova? Pa pametni gradovi često se kod nas svode, nažalost, na bežični internet, pa i u nekim drugim gradovima, da ne govorim samo o Hrvatskoj, da imamo Wi-Fi, da eventualno se omogući plaćanje računa, parkinga putem interneta ili aplikacije ili se postavi nekoliko infopanela, što naravno može biti jedan od elemenata. ali pametno, pametan grad je onaj koji uključuje i pametno programiranje, raspored sadržaja, koji uključuje i tu informatičko komunikacijsku tehnologiju koja je sigurno podloga da bi se sve moglo omogućiti, ali i participacija i uključivanje građana u sve. Participacija na način ne da samo građani daju prije projektiranja, input ili svoje želje, nego da zaista kada se rješenje ili projekt počnu izvoditi da oni osjete da je to što nastaje da je apsolutno njihovo naravno onda će i sve kasnije biti znatno održivije i taj projekt koji nastane nakon što se realizira će još dugo trajati posebno za građane unapređivanje urbanog iskustva življenje to je nešto što ste uspjeli implementirati već u svojim projektima u gradovima dubrovniku koprivnici podsjetitim, Puli, Puli. tako? Da. Je, sad je skupio se već veliki broj gradova u kojemu uspijavamo sa istom metodologijom primijeniti elementa za koje vjerujemo da će u budućnosti biti tema svih gradova. Nažalost, ovo što smo i ranije govorili, smart city često ostaju samo kao strategije, kao dokumenti ostaje samo na papiru važno je to pretvoriti i u prostor mi taj prostor gledamo kao fizičku i digitalnu platformu platforma pod navodnicima dakle fizički prostor koji je dovoljno otvoren da se u njemu kroz godinu ili kroz period dana mogu dešavati različite aktivnosti koje onda mi programiramo. S druge strane, uključujemo i digitalnu platformu koja može poduprijeti sve ono što se tamo dešava, gdje građani mogu pratiti informacije, gdje se ti elementi smart city mogu odraziti gdje mogu skupiti statistiku gdje mogu dati neki feedback građanima. Koprivnica je možda bila najzanimljivija od ovih domaćih gradova jer smo tamo taj, tu temu Smart Citia primijenili od cijeloga grada, iako mm -hmm. smo projektirali samo centar i glavni njihov trg, pa sve do urbane opreme koja je rađena tako da osim što je održiva i primjenjuje solarne panele, koristi različite senzore, podatke, reklame, infopanele, sve unutar tih elemenata koji su lako pomični a, i dalje su spojeni na aplikaciju koja onda ljudima omogućava da su zapravo uživo stalno u toku sa cijelim gradom. A, u Dubrovniku smo radili jedan dugi potez od kil, gotovo kilometar u samu obalu. A, to je potez koji glavnog parka, parka Gradac, koji vodi sve do Lovrijenca. Dakle, dijelom i ulazi u zaštićenu unescovu zonu. A, I onda smo tu pokušali taj, taj cijeli prostor aktivirati što je nevjerojatno da on danas zapravo se gotovo ne koristi. Odnosno građani koliko smo mi radili na početku ispitivanja prije projekta neki nisu ni znali kada smo rekli ime, a to je njihov trenutno najveći park i onda je i tu ta aplikacija kao digitalna platforma bila moguća a Pula je bila sami početak. Prije tri godine smo sa eth dok sam još tamo radio, započeli suradnju od jedne godine i istraživali smo kako se ta tema Smart City, a to je najbolji fakultet u Europi za arhitekturu, tehnološki nastrojen i onda nam je mogao pomoći da i sami razvijemo alate i metode kako da se to uključi. Tamo smo imali različite scenarije, ali smo pokušali kroz temu prenamjene već postojećih objekata to proširiti kroz cijeli grad stvoriti mrežu Smart City-a, a onda gledati pojedine točke do, do, najsitnijih detalja, što vjerujem da arhitekti trebaju biti, da nemamo podjele na urbaniste i arhitekte, nego imamo jednu profesiju i trebali bi znati sva ta mjerila. Kad smo još u Hrvatskoj, ima tu i nekih međunarodnih projekata, to ćemo malo kasnije, ali čini mi se nekako da ste uh, najveće oslobođenje doživjeli na uh, veličini prostora u Karlovcu. Da, tamo smo imali veliku slobodu jer se radi o 50 hektara. Trebalo je projektirati sportsko-rekreativni kompleks, zonu koju smo mi znatno proširili i programski i idejno konceptualno i nadovezali na cijeli grad. Od sadržaja, budući da je to 50 hektara i ono što se možda može zanemariti je i faznost. Dakle, niti jedan grad na svijetu ne može odmah realizirati cijeli prostor, već je važno znati, a i za brojne gradove, za njihove vizije, procijeniti ili predložiti koji dijelovi bi se prvo izvodili. I tamo smo krenuli od onog najzanimljivijeg njihog gdje je već i postoji akvari Tri HD-a mm -hmm. i jedan veliki stadion. Sportsko-rekreativna zona sa različitim terenima, ali i sa bazenom koji je zanimljivo Karlovska, jedan od većih hrvatskih gradova, još uvijek nema. Tako da je taj objedinjavanje svega na jednom mjestu je bila ključna točka. Ono što je bio naš dodatak cijelom programu koji je imao i hotele, i glamping, kampiranje, čak i karting zonu, je bilo veliko polje koje smo stavili neizgrađeno. Arhitekti su ih trude sve ovaj, podignuti nekako na nogi i izgraditi, ali mi smo taj prostor ostavili donekle prazan, uglavnom veliki, veliko polje solarnih panela sa geotermalnom vodom. Imali smo sjajne mlade suradnike koji su nam tehnološki predložili kako cijeli taj prostor od 50 hektara može biti samo održiv kroz puno dulje vrijeme, posebno energetski, a energija će vjerojatno biti jedan od ključnih faktora koji će nam nedostajati u budućnosti A već smo dosta projekata nabrojili ali ima još uh, jedan dio koji mi je dosta čini mi se zanimljiv na našoj uh, obali uh, realizirali ste projekte glavnog gradskog trga u, u rovinju pa uh, u, na otoku krku u baškoj ono to svaki taj projekt ima neku svoju priču je li tako ono što meni se uh, što sam uspjela razumjeti, ja sad mi recite jesam li dobro razumjela, vi osmišljavate zapravo kako se na nekom trgu može aktivirati život. Kao u nekom filmu, scenarij napišete. Točno, da. Mi koristimo nešto što će zvučati na prvu sad malo tehnički, a zove se urban management, a zapravo radi se o jednom jako kreativnom procesu. On se trenutno, taj urban management ne predaje kod nas na fakultetu, ni vani, da opet ne ističem samo fakultetu u Zagrebu. Jednostavno nije došlo do naše struke, toliko ta važnost koju urban management može ponuditi našim projektima, pa čak ni na ekonomiji, barem na većini tih fakulteta, nije službeni predmet ili nije usklađen sa prostorom. Kad sam rekao da je to kreativan proces, upravo što ste spomenuli, to je kao da radite film ili osmišljate filmsku radnju, scenarij, imate i zaplet, vrhunac i rasplet i naša je zadaća da onda to sve povežemo u jedan proces i uskladimo sa ne znam, financijskim, društvenim, socijalnim, kulturološkim aspektima grada, ali da i on ima na kraju koristi od toga. Ja sam imao jedinstvenu sreću da sam do, tijekom boravka na Kolumbiju u New Yorku zaista imao vremena i mogućnosti sa stručnjacima tamo istraživati prostore koji su, iako se to ne uči, već zaživjeli sa time, mm -hmm. na primjer Central Park ili Bryant Park koji su aktivni tokom cijele godine, imaju svoj volonterski način, korištenja ili održavanja prostora, doniranja, investicija, koje onda taj park čine onim što on danas je svjetski poznatim. I cilj je onda tog urban managementa da zaista ili gradski centar ili dio grada, naselje pa i cijeli grad da budu aktivni i dinamični 365 dana kroz uh -huh. godinu, ne da se ograničimo samo na, ne znam, tri mjeseca sezone na, na obali, a ono što se mi trudimo i što uvijek nudimo kao taj dodatak je da kada se naš projekt izvede pitanje što se dešava sa njim nakon i upravo urban management onda može dati odgovor koji su to scenariji i koji su to sve eventi i događaji koji se tamo mogu organizirati. Znači, može li sam naći korištenjem urbanog upravljanja prostorom? potaknuti umjetnost u gradu. E to je upravo bilo i naše zadnje pitanje kojem smo se pokušali pokušali smo dati odgovor na to na velikom projektu za Istanbul, za Taksim Square i Gezi Park toliko veliki i važni prostori u najvećem europskom gradu koji ima 15 milijuna stanovnika nisu aktivirani, a opet sam Istanbul ima ambiciju da postane vodeće umjetničko središte, da se tamo redovito organizirano i na jednoj manjoj zoni, a ne raspršeno po cijelom gradu, ta umjetnost može događati. I mi smo opet u suradnji sa Institutom za inovacije iz Zagreba, sa nekim kolegama sa Ekonomskog fakulteta i sa nama arhitektima, urbanistima koji rade taj prostor te otvorene platforme za događanja, osmislili cijeli proces kako bi se kroz ulaganje u umjetnost, kroz objedinjavanje samo svega onog što grad Istanbul ima, mogla ta umjetnost dogoditi upravo u toj zoni uopće trenutno ne postoji, kako se mladi umjetnici mogu tamo aktivirati i prezentirati, kako građani mogu raditi isto tako svoje izložbe, što je dodatni poticaj da se i oni kulturološki ili umjetnički aktiviraju i da zaista onda to ima neki svoj tijek kako bi se dešavalo kroz cijelu godinu. A učeći od Central Parka i Brand Parka od ovih američkih primjera smo našli način kako da se i to sve može financirati tokom cijele godine, uključujući i privatni sektor, a isto tako koji javni koji je voljan to napraviti, samo opet nemaju viziju, jasan smjer gdje se to može ulagati, a da se benefiti mogu vidjeti zaista u stvarnom prostoru. Znači to možemo i primijeniti i u Hrvatskoj, samo treba ja se nadam, da. <laughs> Jer imate već potvrdu na tom međunarodnom projektu u Istanbulu. Dakle, slobodno se pohvalite da to je veliki međunarodni projekt glavnog njihovog trga i parka. Uh, koliko je bilo u konkurenciji? 146 projekata pa iz cijelog svijeta. Pa ste vi oduševili <laughs> Turke? <laughs> pa evo, mi smo stvarno sretni da je 146 projekata iz cijelog svijeta, zaista od Japana do Amerike, da smo ušli među 20 nagrađanih na i to je bio najzahtjevniji, najsveobuhvatniji projekt kojeg sam imao prilike voditi, zahvaljujući sjajnom timu mojih koautora, suradnika. To smo uspjeli i dobro prezentirati, odnosno duševiti Turke. Ono što smo mi prepoznali ili zapravo što smo se pitali od samog početka je po čemu taj prostor može biti drugačiji i globalno, ali i u samom gradu. Tamo već postoji Sultan Ahmed Square na jednoj drugoj strani grada, iako i dalje smo na, na ovom europskom dijelu, koji ima povijesni razvoj, koji ima i povijesne elemente od Aesofije do Plave džamije. Međutim, ovdje smo prepoznali da taj dio može biti dovoljno suvremen, dovoljno aktiviran kao prostor 21 stoljeće. stoljeća. Tamo čak i ako odete i vidite džamiju koja je u završetku, to je nova džamija, samo je napravljena da izgleda kao da je povijesna. I mi smo jedini, iako se nama to činilo logično i bojili smo se da će to svi napraviti, taj prostor brendirali i tretirali kao jedan zajednički, Park Square, i nazvali smo naše rješenje Park Square kao uopće nova tipologija jer kad pogledamo gradove poput New Yorka, Londona, Moskve, njihovi glavni trgovi i parkovi su dosta razvojeni i nemaju tu opciju da se povežu u jednu zajedničku priču, jednu zajedničku viziju, a ovdje je bila idealna mogućnost. Naime, do tada su i park i trg imali potpuno razdvojene sve procedure, natječaje, vizije, projekte koji su nastajali u među vremenu. Čak su i nivelacijski bili razdvojeni, čak imaju razliku od četiri metra. Ono što sam ranije spominjao, mi prosto gledamo i kao fizičku i digitalnu platformu, tako da smo i ovdje pokušali razviti dovoljno dobru aplikaciju, digitalnu, koja bi omogućila da sva naša rješenja koja tamo postavljamo, od umjetnosti o kojoj sam govorio, pa do eventa koji bi se trebali organizirati, da zaista građani mogu u tome sudjelovati. A ono što smo prepoznali kroz to istraživanje gdje mi potrošimo gotovo pola našeg vremena, gotovo više nego samog projektanskog procesa na to, otkrili smo da kada pogledate mapu Istambula od Ozgo, odnosno kartu, vidjet ćete da je jako malo zelenog prostora, a ono što i je zeleno to su uglavnom groblja. Tako da njima jako treba upravo taj talentske arhitektura i mi smo u rješenju ponudili da se tamo posadi gotovo 2000 stabala. To su sami građani birali stabla. Ili tako je, tako? da. I kroz mm -hmm. tu aplikaciju bi onda građani zaista mogli birati koja stabla, koje vrste to smo sa lenjskim arhitektima odabrali što se uopće tamo nudi naime klima je gotovo kao u splitu i vegetacija je vrlo slična pa smo onda imali i dobre iskustva iz ovog našeg lokalnog konteksta, onda bi oni mogli sami birati gdje, kada i kako zasaditi, čak i sami u sadnji sudjelovati i onda zaista osjećaju da je taj prostor njihovo. njihov. Da. Još uvijek ste na relaciji Zagreb-Istanbul? Je, evo, sutra opet putujem. Neka rješenja koje smo tada ponudili njima su zanimljiva. Nadam se da će se barem neka moći implementirati. A ono što je moja najveća želja da se iz tog cijelog projekta dogodi je da se znanja i stvari koje jesmo već uspješno testirali internacionalno možda uspiju kroz naše projekte pojaviti i ovdje u Hrvatskoj. Čini mi se da ima sve više i više razumijevanja za te stvari koje radimo i nadam se da ćemo pokazati koliko to može i naše gradove podignuti. Neki već idu sa svojim strategijama dobro prema mm -hmm. Zapadu i prema 21. stoljeću. Neki su na početcima, ovisno i o veličini i o mogućnostima gradova, ali mi kao arhitekti i urbanisti možemo tu dosta pomoći. Možemo li sad ovaj projekt povezati sa već vašim prije iskazanim interesom prema islamskoj kulturi, naime ko autor ste knjige Isl Islamska um arhitektura i umjetnost u Hrvatskoj? je, To sam radio sa profesorom Zlatkom Karaćem. On je zapravo istraživao povijesni sloj islamske arhitekture i umjetnosti kod nas još davnih dana prije što sam ja i počeo studirati, ali kako je on bio moj mentor na doktoratu, a doktorat sam počeo već tokom diplomskog studija raditi, predložio mi je da jedna od tema za moj seminarski rad bude suvremena, odnosno moderna islamska arhitektura kod nas, 20. i 21. stoljeće, što je bio potpuno neistraženi sloj. I kada sam vidio kakva imena od Stjepana Planića, Zvonimira Požgaja, Juraja Neintharda su radila takve objekte i projekte, onda sam vidio koliko tog još ne znam ni sam za grad koji mi se činio da jako dobro poznajem, Zagreb, jer najviše projekata je tu, ali ima ih i po cijeloj Hrvatskoj. Kasnije se, to je moje istraživanje, te mali seminarski rad razvio prvo projekt za rektorovu nagradu pa uz pravi znanstveni članak, a onda smo zajedno kako smo i surađivali na nekoliko knjiga, odlučili napraviti ovu veliku monografiju. I to je, iako sam ja ovako brzo to ispričao, to je proces od deset godina, <laughs> yeah. koji je na kraju pokazao kako zapravo spoj tog zapada i istoga može dati sjajna rješenja i u eksterijeru i u interijeru. Ne mora se svoditi na kići i na ornament ili na nama nešto potpuno strano, nego može biti zaista predmet ili centar inovacije ti spojevi. Bas, da, kad smo sad jednu knjigu spomenuli, valja reći da ste sedam knjiga napisali. U petnaest ukupno ste ko autor ili urednik. Meni se čini da je to dosta i široki spektar tema koji pokrivate od recimo monografije, akademiku, Branku Kinslu, pa evo tu imamo na stolu kontekst u arhitekturi, pa misli arhitekturi, pa ovaj recimo antologijski, to mi, antologijski arhitektonski vodič po Zagrebu. Što dalje? Pa sad je dalje zapravo tema kako to sve što sam naučio kroz pisanje i to isto istraživanje koje traje nekoliko godina za što treba biti strpljiv, kako to iskoristiti i u projektima koji onda stvarno u prostoru mogu doprinijeti. Ne znači da se knjigama više neću baviti, ali narednih godina vjerojatno puno manje. Sada nam je cilj zaista ostvariti taj spoj znanosti i umjetnosti. Pa koji su projekti sada u skoroj budućnosti aktivni? Pa evo sad radimo nekoliko projekata za naše gradove od idenih studija cijelih gradova koji zaista traže vizije najviše u priobalju do pojedinih rješenja u centru naši gradovi često imaju probleme upravo sa tom fragmentiranošću sa točkastom izgradnjom kako ostvariti jednu kompaktnu cjelinu da to bude organizam koji funkcionira mislim da za te velike vizije ili za idejne studije koje radimo za cijele gradove je upravo to pisanje pomoglo kako kroz više prolaska kroz tekstove i procese izrade knjige i članaka, kako nešto sažeti dovoljno jasno, dovoljno inovativno, da svima bude opet razumljivo i nadam se da ćemo to onda i u našim rješenjima napraviti i da ćemo uvijek biti u korak sa budućnošću, odnosno sa svime onim što nam sve brže i brže dolazi i tehnološki, tehnološki i uopće metodološki kako se projektiraju gradovi i zgrade. Dobro, znači konkretne stvari mi nećete otkriti, osim Istambula, to samo da ste u pregovorima, a što radite ovdje na hrvatskom području, to ćemo vidjeti. To ćete vidjeti i mislim da će projekti biti jako zanimljivi i da će vrlo brzo doći. <laughs> Sad ćemo se onda ipak vratiti još malo u islamsku kulturu, islamski svijest, jer gledateljima smo pripremili jedan zaista sjajan film o univerzalnom muzeju, muzeju u u Abu Dhabiju, koji je inicirao francuski arhitekt Jean Noël. Pa što vama znači njegovo ime? Jean Nouvel, apsolutno top 10 arhitekata danas i bez ove moje podjele ili svrstavanje njegova ili u bilo kakve ljestvice. Radi se o arhitektu koji je dobio Nobelovu nagradu da. za arhitekturu, a mi ju nazivamo Pritzker, mm -hmm. ali pod navodnicima je to naš Nobel. Radi se o arhitektu koji se već prije bavio sličnim temama, recimo posobno za taj islamski svijet. Radio je Svjetski arapski institut u Parizu, zgradu koja ima čak i sličnosti sa ovim što će gledati gledatelji imati prilike vidjeti, gdje je jedna zgrada vrlo jednostavno postavljena u gotovo kutijastom obliku, ali ono što je njegova inovacija je tehnološka i taj spoj zapada i istoka, odnosno njegova fasada je kinetička, tim kretanjem, otvaranjem ili skupljanjem kroz fotonaponske ćelije omogućava različite količine svjetlosti koje propušta u interijer dakle imamo i spoj eksterijera, interijera na vrlo kreativan i inovativan način a, a taj ornament koji nastaje iznutra samo kroz svjetlo je lišen svega onoga što se uh, u islamskoj arhitekturi zna uh, sakriti ili pobjeći u ornamenti ili pretjerani kić. Ovdje je svedeno na minimum, može se u potpunosti ugasiti cijela zgrada, tako da ornamenta i svjetlosti nemamo, a može se i u potpunosti otvoriti. Tako da se, ja se nadam da će i gledatelj uživati u ovom dokumentarcu o toj novoj zgradi, gdje imamo slične poveznice interijera i eksterijera, unutrašnjosti i vanjskog prostora, a isto tako tu iluziju kombinacije igru svjetla i sjene. Uistinu, zanimljiv koncept, je Čelična kupola koja ima 7850 zvijezda kroz koje, iako oni nemaju kiše, ali se slijeva kiša svjetlosti. Da. Hvala vam lijepa na gostovanju u emisiji. Želim vam zaista puno um, uspješnog rada dalje u životu. Hvala vam.